8.4.2023. Isusova poruka vidjelici Lindi. Molimo za naše svećenike i djecu utrobi svih majki. Njihova smrt se uvreda mojim očima i vi ne možete živjeti kad se obučete u smrt. Ljubljena djeco, čujte me. Nemojte biti samo zadovoljni. Lako je zaspati, ali opasnost je pred vama. Nemojte odmarati, moli, uvijek moli. Ja čujem vaše molitve, oni su meni poput pjesme. Čujem vaše molitve i spremno ih ispunjavam. O, djeco moja, vjera, imajte vjere. Vjerujte u moju ljubav, planove za vas. Koji roditelj ne želi svoju voljenu djecu zdravu, sretnu i sigurnu? A ja sam savršeni otac i moj cijeli svemir se čuva u vama. Žeđam za tvojom ljubavlju i pažnjom. Ipak, mnogi me napuštaju. Moja ljubav ti daje novi život, ne sumnjaj u moju ljubav. Dođite k meni, vratite se svom stvoritelju punom ljubavi. Stvorio sam te od ljubavi, s ljubavlju i za ljubav. Ti si moja svrha, ti si u meni kao što sam ja u tebi. Nemoj si priuštiti čekanje, tražim tvoju pozornost. Tražim tvoju pozornost, zovem te. Uskraćen sam, ignoriran, primam laku i nesigurnu ljubav. Razumite me, upoznajte me. Moja ljubav nije posao. Nije sramota, ja sam brižan otac. Dozivam svoju djecu k sebi. Zvao sam te, nisi htio čuti. Sad ću urlati. Hoćeš li biti gluh? Hoću li dalje biti napušten? Koji čovjek može vidjeti uplakanu bebu, a ne podići je da odnese nas sigurno? A ako se radi o vlastitom djetetu, koliko ćete biti pažljiviji? A ja sam savršen roditelj. Znam svaki tvoj dah, jer sam ga probroa prije nego što si nastao. Znam svaku mrlju boje u vašim očima. Znam svaku venu koja prolazi kroz tvoje tijelo. Život može biti bezgranična radost čak i u tragediji. Možete izdržati bilo što ako vaša vjera i vjerovanje u mene su puni. Vaša vjera će potaknuti planine i činit će čuda da proslavi moje ime. Vi ćete biti svjetlo u svijetu smrti. Vodit ćeš izgubljene. Znaj što volim, što ne volim, što prihvaćam, što ne prihvaćam. Otpadništvo ovog svijeta daleko premašuje ono iz bilo kojeg drugog vremena u čovjekovom postojanju. Uzimate živote nedužnima uz bezbrojnim brojevima i ne osjećate nikakvu štetu na svojim dušama zbog tog postupka. Vaša su se srca navikla na smrt i grijeh. Ne prepoznajete ga. Kažem vam, ne budete samo zadovoljni. Ne znaš kad se vraća. Moli. Ne smijete, moji učenici, odvesti moju ljubljenu djecu na krivi put. Odgovornosti su ozbiljne. Napunite svoje duhove mom ljubavlju. Izgradi snagu molitvom. Živi želju za Duhom Svetim. Dođi k meni otvorena srca i daću ti novi život. Dolazi proljeće. I u ovom proljeću ćete znati mir pri oluje. Nemojte postati pretjerano popustljivi jer imate dosta. Jednog dana nećete imati. A ono što ste danas smatrali smećem, sutra će biti praznik u vašim očima. Blagoslovio sam vas bezbroj puta, s naklonošću gledao. Dao sam da napredujete, donosite plodove. Blagoslovio sam vas, ali vi okrećete svoja lica od svog Boga. Ispunjavate svoje ruke zlom, smrću. Postali ste ugodni s grijehom. Opravdavate grijeh zbog straha od vremena i posljedice istine. Pravdavat ćete grijeh kako biste se spasili od smijavanja. Dogovarate se sa grijehom u svom njegovom zlu jer ste svjetovni i ne razmišljate s molitvom o ovom životu nakon smrti. Možeš jedino spoznati pravi život i ljubav kroz Isusa. Kad ga ne poznaješ, kad ga ne obožavaš, ja ne prepoznajem strance i odvratit ću te. Ne pravi kompromis s grijehom. Ne poriči sve ljubav prema meni. Bićete testirani na strašne načine, djeco moja. Ne govorim ovo da vas uplašim, već vas pripremim. Ukazati
kako ti tvoja ustrana molitva daje snagu da podneseš i ono čega se najviše groziš. Ovaj svijet više ne može ovim destruktivnim putem. Moja želja je imati svaku dušu. Moje dijete voljeno sa mnom. Žudim da me primijetiš za tvojom ljubavlju. Molite, djeco moja, jer svaki dan gubim toliko duša zbog Satone. Moja djeca ne shvaćaju da postoje posljedice za grijeh i ako poričete moju ljubav i milosrđe, kako vas mogu spasiti? Vi ne biste odbili ni funtu zlata, a odbacujete moju ljubav koja je neizrecivo dragocijenija. Ljubljeni, zovem vas i opet i opet. Znaš me, nemoj čekati. Nemoj čekati, dajem vam svoj mir, mir. Obzirom da je riječ o privatnoj objavi, niste dužni vjerovati. Molite se Duhu Svetom za razlučivanje. Ali ono što istinito jest da Bog čezne za svakim od nas, te da smije svaki od nas njegovo ljubljeno dijete.